Otkad pamtim, slušao sam priče o odlasku ljudi sa našeg otoka u daleku Ameriku. Nekada se putovalo brodom, danas uglavnom avionom, aeroplanom, kako kažu stariji ljudi. Odlazilo se na dugi put iz nužde, iz siromaštva, a ispraćali su ih rodbina i prijatelji sa suzom u oku, ali i nadom da će se uspjeti u dalekom kraju i jednoga se dana, možda, vratiti na rodni otok i tu dočekati svoj smiraj. Kad sam imao oko 10 godina, znao sam za lijepa vremena pratiti brodove na pučini, stojeći na obali, zamišljajući ljude na njima i krajeve u koje putuju. Već sam tada bio osamljenik koji luta otokom, uvijek pomalo tužan i zamišljen. Moja tuga još je porasla kada je umrla majka. Otac je, dok sam još bio sasvim mali, otišao trbuhom za kruhom u zemlju Argentinu, negdje na jugu Amerike. Neko su se vrijeme o meni brinuli djed i baka, a onda je jednog dana za mene stiglo pismo od oca koji me poziva tamo. I tako sam i ja, kao dječak, stigao u bijeli svijet. Prošlo je gotovo 40 godina života u tuđini i danas sam, eto, opet na otoku. Stigao sam nakon ženine smrti, koja je i sama bila sa susjednog otoka. Tu sam, u našoj staroj kući, koja je zapuštena neko vrijeme otkad su djed i baka umrli. Došao sam obnoviti uspomene i razmisliti što dalje. Djeca su se poudala i poženila, a ja sam opet osamljen. Ujutro odlazim na duge šetnje ili vožnje bajkom, a vraćam se uvečer kasno, svrativši prije u konobu na žmul dobrog domaćeg vina. Tako je brzo prošao odmor na otoku. 3 tjedna traganja za izgubljenim vremenom. I evo, već sutra putujem, a nisam uspio naći onog dječaka u sebi. Da li je umro? Ili možda još uvijek živ, a da ja to i ne znam? Ovdje vrijeme kao da je stalo. Mir je neobičan, kao i u vrijeme djetinjstva. Ipak nekako bolno osjećam da moj život pripada tamo, u bijeli svijet. Zato odlazim, ne osvrćući se, sa nadom da ću ponovo vižitat rodni otok, barem jednom prije nego skončam.